Zahvaljujem Isusi Marija, poštovani gledatelji Laudato televizije, obiteljske televizije, poštovani ljubitelji Božje riječi, dobrodošli u emisiju Razlog nade. Poslušajmo najprije poznati odlomak iz Matejeva evanđelja uz ovu 14. nedjelju u liturgijskoj godini A. Iz Svetog evanđelja po Mateju. U ono vrijeme reče Isus: Slavim te, Oče, gospodaru neba i zemlje, što si ovo sakrio od mudrih i umnih, a objavio malenima. Da, Oče, tako se tebi svidjelo. Sve je meni predao Otac moj, i nitko ne pozna Sina doli Otac, niti tko pozna Oca doli Sin i onaj kome Sin hoće objaviti. Dođite k meni, svi koji ste izmoreni i opterećeni, i ja ću vas odmoriti. Uzmite jara moj na sebe, učite se od mene, jer sam krotka i ponizna srca, i naći ćete spokoj dušama svojim. Uistinu, jaram je moj sladak i breme moje lako. Riječ gospodnja. Poštovani gledatelji, danas mi je potrebna posebna poniznost i skromnost kako bih vam mogao progovoriti o ovoj srži evanđelja, samom središtu Kristove radosne vijesti. Pozivam vas da zajedno danas uđemo u sveti hram Kristova srca. Riječ je o onom biblijskom pojmu srce, ukoliko je središte osobe. Evo, smijemo danas, slušajući riječi evanđelja, dodirnuti, ako tako smijem reći, božansku osobu Isusa Krista. Riječ je eto o središtu i sjedištu njegove spoznaje, o izvorištu njegovih svetih riječi i što ondje pronalazimo. Ovaj spasiteljski zov, kako ga obično poznajemo, sastoji se od, recimo tako, dva glavna dijela koji nam pokazuju eto elemente Isusova srca. S jedne strane, to je njegov sinovski govor Ocu Nebeskome. Oče, kaže on jedanput, slavim te, Oče. I onda ponavlja, da, Oče. Odmah ćemo se sjetiti da iz tog Isusovog govora, iz njegove povezanosti s Ocem, rađa se sva naša kršćanska vjera. Zato i mi smijemo reći Oče, zato i mi s pravom sebe smijemo promatrati kao Božju djecu. Postado smo to, evo, Božjom milošću, Božjim darom. Nakon toga Isusovog razgovora s Ocem slijedi, rekao bih tako, ona prva izjava, ona potvrda i utemeljenje onoga o čemu je izrekao pohvalu Ocu, a to je njegova potpuna povezanost, bliskost, sjedinjenost s Ocem Nebeskim. Otac poznaje Sina, Sin poznaje Oca. Upravo na obiteljskoj televiziji najljepše je progovoriti o toj svetoj povezanosti koju razumije ma već malo dijete. Dobro zna, to je moja mama, to je moj tata i neće nikad zamijeniti, neće nikad izgubiti taj sveti osjećaj pripadnosti. Druga stvar koju danas slušamo u ovom spasiteljevu zovu, ono što je evo sadržaj i ljubav Kristova srca, to je gospodinova okrenutost prema nama. Nas on poziva, nama se obraća. Eto, to je taj drugi dio spasiteljeva zova koji proizlazi i prirodno je naslonjen na njegovu povezanost s Ocem. Isus svoju ljubav okreće nama ljudima i poziva, dođite. Nudi samoga sebe kao učitelja i kaže, učite se od mene. Kako je divno u našemu svijetu koji nudi tolike zbunjujuće, krive idole, pronaći spasitelja Isusa koji samoga sebe evo daje na raspolaganje da nas vodi, da nam bude orijentir, a on
poznaje, do kraja poznaje tajnu života, odakle dolazimo, kamo idemo i cjelinu našeg ljudskog života od pravoga, evo, začeća pod srcem majke do one prave, potpune ljudske smrti koju je, međutim, on nadvladao. Koja je radost danas osjetiti kako gospodin Isus vrlo jasno pokazuje da je i njemu dana ona divna sposobnost o kojoj govori upravo njegov zov. Složit ćemo se odmah, ljudi koji nemaju izravne povezanosti s vjerom i crkvom često imaju osjećaja da se ovdje radi ponajprije eto, o gomili obveza i zabrana, o strogim propisima, a danas evo slušamo ono što je u središtu kršćanske vjere. Gospodin Isus nudi nama ljudima tako potreban odmor, sveti predah, spokoj. Nije li divno otkriti kako je upravo ono za čim mi kao ljudi čeznemo, naime, da pronađemo spokoj za svoju dušu, to isto jest i Isusov interes. Danas slušamo radosnu vijest. Otac nebeski, Otac Isusov jest moćni gospodar neba i zemlje. Njemu, Sin Božji, odaje priznanje, slavi ga i hvali. Sveti je to trenutak, mistični čas, unutarnje potpune radosti. Drugi evanđelist otkriće nam kako je to trenutak u kojemu se pokazuje ona divna osobina Duha Svetoga koji omogućuje komunikaciju. To je duh, evo, međusobnog razgovaranja i komuniciranja. U duhu Isus je uskliknuo. A onda nas također poznavatelji Svetoga pisma upozoravaju kako će prema Lukinu izvještaju, prema izvještaju Lukinu evanđelju, biti ista biblijska riječ, isti je opis koji kaže da je Isus radosno uskliknuo i hvalio, proslavio svoga oca svetim riječima, isto onako kao što duh njegove majke kliče u Bogu spasitelju. Taj sveti klik, taj to klicanje, ista je riječ koja opisuje majku, radosnu zbog doživljaja da je Bog njezin spasitelj, i evo Sina Božjega koji priznaje i prepoznaje očevu veličinu. Poznat nam je dobro ovaj evanđeoski odlomak koji govori o tome da je tajna vjere nešto što Otac nebeski objavljuje. I onda saznajemo onu divnu istinu kako je i Sinu Božjemu Isusu podareno da On objavi Oca, da dadne sveto poznavanje, taj sveti smiraj na očevu srcu svima onima kojima On to sam želi dati. S pravom se možemo pitati, dobro, a koja je to tajna koja je skrivena od, evo, mudrih i umnih ovoga svijeta, a otkrivena je malenima, poniznima, eto, onima koji su kao djeca. Pa sam nam Isus govori u čemu je zapravo glavna poruka. Isus kaže, njemu je Sinu Otac sve predao. Sve je povjerio njemu, baš onako kako će dobar roditelj koji ima povjerenje u svoje dijete njemu puno toga povjeriti. Baš onako kako mi iz naših međuljudskih odnosa, osobito u obitelji, uživamo u tome kad vidimo da nam drugi iskazuje i daje svoje povjerenje. Tako evo, gospodin Isus danas otkriva da je Otac koji je gospodar neba i zemlje, njemu, Isusu, povjerio sve. Sjetit ćemo se, pa to su one riječi koje poznajemo upravo iz izvještaja o početku muke Isusove, izvještaj o Euharistiji, o posljednjoj večeri, ponavlja to isto. Isus zna da je Otac njemu sve predao. I posveće jasno, pred cijelim svijetom,
Isus kao pobjednik to onda izreći nakon uskrsnuća, kada posve otvoreno, bez imalo pridržaja kaže: meni je dana sva vlast na nebu i na zemlji. Evo, to je ta tajna koja je skrivena, eto, od mudrosti i umnosti ovoga svijeta, a Isus sam je povjerava onima kojima je želi povjeriti. Današnje evanđelje govori nam o onom svetom pozivu u kojemu se pokazuje na koji način gospodin Isus primjenjuje onu moć koja mu je dana. Gotovo bih se usudio posve skromno i oprezno govoriti o svetoj oholosti, to jest o tome da Isus posve sigurno samoga sebe može ponuditi kao učitelja, samoga sebe daje kao rješenje za našu opterećenost, za našu izmučenost onim teretima koji su od ovoga svijeta. Danas je sveti trenutak da se, evo, baš u ovo ljetno doba, kada duše tolikih čeznu za pravim, zasluženim, potrebnim odmorom za nas ljude, za dušu i tijelo, evo nam divne zgode da poslušamo kako gospodin Isus samoga sebe nudi. On će odmoriti, on će dati odmor, dat će prostor za sveto smirenje. Kako je divno upravo ovih dana ponovno vidjeti da ova naša predivna zemlja mnoge privlači, da ovdje potraže pravi odmor, obnovu snaga, uživanje u ljepoti Božjega stvorenja. Današnje evanđelje novi je izazov i zadatak. Dođite, dođite svi u našu lijepu Hrvatsku, ali pronađite ovdje ne tek nekakvu površnu zabavu, ne tek onaj na izvana bogati život koji će iznutra čovjeka ostaviti praznim, nego dođite ovamo i ponovno otkrijte ono što našu povijest tako bitno obilježava, a to je Spasiteljev poziv. On samoga sebe nudi, poziva nas da ostavimo svoje vlastite terete, da se oslobodimo od onoga jarma koji smo sami sebi stavili zbog naših sebičnih želja, svih onih opterećenja s koje, evo, nosimo zato što nas okružuju ljudi koji ponekad su, evo, ispunjeni zločom prema nama. I onda nas Isus poziva: uzmite moj jaram. Kako je divno sjetiti se što zapravo znači jaram, kada su, evo, dvije životinje povezane na taj način da zajedno sudbinski dijele svoj životni teret, da, evo, vuku zajednički. To je tolika blizina da jedna drugu dodiruju, da se osjeća, evo, tijelo te druge životinje. U Isusovu govoru to nam postaje iznova tako divna slika. Isus nas poziva da zajedno s njim nosimo svoj životni teret. To je smisao ovoga poziva. Uzmite moj jaram, onaj jaram koji sam ja već na sebe stavio. To je zapravo poziv koji dobro poznajemo. Šimun Cirenac bio je onaj koji je, eto, zajedno s Kristom, uz njega, tik do njega, nosio njegov križ. To je blaženstvo kršćanskoga poziva. To je ta slatkoća o kojoj sam gospodin Isus govori. Današnji odlomak iz Svetog Evanđelja govori nam o divnom osjećaju radosti koji gospodin Isus sa svoje strane potvrđuje. On kaže: Oče, tako se je tebi svidjelo. To je tvoja radost. Tebi je tako milo. A mi se onda s povjerenjem i posebnim osjećajem prisjećamo onih trenutaka koji su možda još poznatiji iz Svetoga Pisma, kada Isus nakon krštenja i potom poslije na gori preobraženja čuje očeve riječi. S pravom ćemo reći, ovo je Isusov odgovor Otcu. Odgovor na ono što je Otac Nebeski otkrio kada je rekao: Sine, u tebi je sva moja milina, u tebi je moj dobar osjećaj.
To je ono što mi se sviđa, što mi je drago, što mi je ugodno. Evo danas, gospodin Isus ma istom tom riječju potvrđuje da, oče, tako se je tebi svidjelo. To je tajna Kristova srca, to je njegov sveti poziv upućen svima nama. Ako zaista želimo doći do spokoja, do onoga smirenja za svoju dušu, evo, gospodin Isus nudi samoga sebe. On kaže, dođite k meni. On kaže, ima rješenje za našu svetu potragu. Poštovani gledatelji, dopustite mi da i ovo razmišljanje o Isusovu spasiteljskom pozivu dovršim s nekoliko molitvenih rečenica. Dobri gospodine, podari mi svetu hrabrost da radikalno maknem od sebe svaki onaj teret koji sam svojom sebičnošću stavio na svoja ramena. Oslobodi me u ovom svetom trenutku od svih onih tereta koje mi je zloća drugih ljudi natovarila na dušu. Daj mi svetu radikalnost s kojom ću ostaviti sve svoje da bih primio tvoj jaram koji je sladak. Dopusti mi, dobri gospodine, da uđem u ovaj sveti trenutak u kojemu ti odaješ priznanje Ocu Nebeskome. Daj mi dodirnuti taj mistični čas ljubavi u kojemu si ti potpuno blizak svojemu nebeskom Ocu. Danas je pravi čas, gospodine. Pokaži mi svetu tajnu kojom je Otac Nebeski sve povjerio u tvoje ruke. On, gospodar neba i zemlje, sve daje tebi. Zato te molim, otvori danas moje uši da iznova čujem tvoj poziv, da se odazovem, da dođem i prepoznam kako to ti daješ nove snage mojoj duši i mojemu tijelu. O kako žudim za svetim predahom, za trenucima odmora, a ti mi evo nudiš svoje srce. Nudiš mi da osjetim kolika je nježna ljubav, kolika je sveta radost u tvojemu srcu. Otac Nebeski, u tebi ima svu milinu, u tebi ima sav svoj dobri osjećaj, a ti pokazuješ tu tajnu svakome kome hoćeš. Stoga ponizno molim, premda sam nedostojan, ti mi u svojoj dobroti pokaži kolika je to božanska ljubav. Daj mi snage da se toliko približim tebi u tvojoj sudbini, da mogu onda osjetiti snagu tvoje pobjede. Ti budi moj sveti učitelj. Ti mi još jednom pokaži tajnu svojega srca koje je do kraja okrenuto Ocu Nebeskome i nama ljudima. Ti mi pokaži kako ću u svom životu ostvariti ono što ti želiš od mene. Dobri učitelju Isuse, tvoje je srce blago i ponizno. Stoga molim i ponavljam zajedno s cijelom crkvom opet i opet. Isuse, blaga i ponizna srca, učini srce moje po srcu svojem. Poštovani gledatelji Laudato televizije, obiteljske televizije, bila je ovo emisija Razlog nade. Ostanite uz Laudato televiziju.